pretvit. Znači aktivan. Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam na javnom izlaganju o prijedlogu urbanističkog plana uređenja Jakljan. Ja sam Jelena Lončević, pročelnica Upravnog odjela za urbanizam, prostorno planiranje i zaštitu okoliša grada Dubrovnika i vodit ću ovo javno izlaganje. Stručni izrađivač plana je tvrtka Urbos. S nama je danas u Velikoj vijećnici nazočna predstavnica izrađivača plana gospođa Maja Madiraca, a putem video linka je odgovorni voditelj izrade plana koja će i ujedno prezentirati plan i odgovarati na sve primjedbe gospođa Gordana Radman iz Splita. Da li se čujemo gospođo Gordana? Vidimo se. Evo, lijepi pozdrav. Evo, ja ću jedan kratki uvod dati, tako da onda ću vama dati riječ vezano za izlaganje. Formalno pravna izrada ovog urbanističkog plana uređenja je započeta u listopadu prošle godine donošenjem odluke o izradi na gradskom vijeću i njenom objavom u službenom glasniku broj 14/20/6. listopada. Ovaj javni uvid traje 30 dana od 26. ožujka do zaključno 24. travnja i to svaki dan od 9 do 19 sati u luži ispod zvonika na mrežnim stranicama grada Dubrovnika i Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine. Ovo javno izlaganje, dakle, imamo uživo danas u Velikoj vijećnici, ali i putem video linka radi poštivanje svih aktualnih protuepidemijskih mjera. Sve svoje primjedbe sudionici javne rasprave mogu dati od 26. ožujka do zaključno 26. travnja i mogu ih predati ili pisanim putem, putem pošte ili na pisarnicu na adresu grad Dubrovnik, Upravni odjel za urbanizam, prostorno planiranje i zaštitu okoliša pred dvorom 1 ili putem e-maila javna.rasprava@dubrovnik.hr. Evo, ovo je ukratko od mene. Mi ćemo sada održati izlaganje, prezentaciju ovoga prijedloga plana, a iza toga ćemo otvoriti javnu raspravu, kada ću vas moliti da se prednost da osobama koje su nazočne u Velikoj vijećnici, a onda ćemo preći na pitanja, primjedbe i prijedloge sudionika javnog izlaganja koji su nam se pridružili putem video linka. Evo, gospođa Gordana, izvolite. Ja pozdravljam sve prisutne u ime tvrtke Urbos, koja je stručni izrađivač nacrta prijedloga ovog urbanističkog plana. Urbanistički plan je izrađen u skladu sa prostornim planom uređenja grada Dubrovnika, koji je plan šireg područja, s kojim ovaj plan mora biti usklađen. Prostorni plan uređenja grada Dubrovnika donesen je 2005. godine i više puta se mijenjao. Urbanistički plan, dakle, obuhvaća područje uvale Veliki Jakljan, na kojem je planirana ugostiteljsko-turistička namjena izvan naselja, dakle, izdvojeno građevinsko područje izvan naselja, sportsko-rekreacijska namjena, javna i društvena namjena, prirodno uređena plaža, luka otvorena za javni promet koja ima lokalni značaj, nautičko sidrište, o čemu će kasnije biti malo više riječi, uređene i zelene površine. Također prometne površine i odgovarajuća komunalna infrastruktura.
površina obuhvata urbanističkog plana iznosi oko 7,7 hektara, od čega se na kopno odnosi 3,2 hektara, a 4,5 hektara na područje obuhvaćenog akvatorija. Kao podloga izrade ovog urbanističkog plana izrađena je konzervatorsko-krajobrazna studija iz kolovoza 2020. godine, koja je obuhvatila analizu kompletnog otoka Jakljan i posebno sa posebnim akcentom na područje obuhvata urbanističkog plana. Ovo je dakle područje, ovo je dakle uvala Jakljan, unutar koje je smješteno područje obuhvata urbanističkog plana, a pruža se južnim dijelom otoka od rta Perice do rta Krst uz padine pod gorom od vrha Dimović i vrha od Iledine, naravno uključujući dio akvatorija uvale. Na početku ove široke i uvučene uvale u njenom zaravnjenom dijelu smješteno je napušteno dječje odmaralište. Čine ga, to dječje odmaralište čine dvije glavne zgrade, više bungalova smještenih i vizualno zaklonjenih unutar okolne šumske vegetacije kao i objekti infrastrukture. Na području je izgrađena trafostanica i s dalekovodom koji je povezan sa trafostanicom na Šipanu, a u prostoru se očitava prosjek tog navedenog zračnog voda. Objekti su povezani mrežom danas zapuštenih betonskih staza, obalnom šetnicom koja spaja ova dva pomorska gata na sjeveru i jugu uvale. Ispred glavnog objekta u središnjem dijelu uvale u šetnici je smještena pješčana plaža. Na površi povišenom dijelu u blizini glavnog objekta odmarališta nalazi se manja i zapuštena crkva Svetog Izidora, o kojoj će također biti više riječi kasnije. Jakljan je najveći nenaseljeni otok na otočnom prostoru Elafita i pripada naselju Šipanska luka. Od Šipana je odjeljen dakle, uskim kanalom Harpoti i uvala Veliki Jakljan na sjeveroistočnom dijelu je dakle predmet ovog urbanističkog plana. Povijesnom dijelu ovog područja, na širem području nađeni su ostaci iz rimskog razdoblja, a u srednjem vijeku je ovo dio benediktinske opatije, mada redovnici nikad nisu stalno boravili na otoku, nego tek povremeno. U 15. stoljeću izgrađena je crkva Svetog Izidora, zaštitnik ratarskih poslova i dobre žetve, na mjestu istoimene starije crkve. Benediktinci su uredili ribnjak koji je u moru pregrađen zidom paralelno s obalom. Nagađa se da bi taj ribnjak možda mogao imati i ranije porijeklo iz još iz antičkog razdoblja. Okolno zemljište je korišteno za agrarne potrebe, vidljivi su ostaci tih agrarnih terasa, međutim to područje je danas obraslo visokom šumom. Nakon Drugog svjetskog rata izgrađeno dječje odmaralište je smješteno na pretežno zaravnjenom dijelu terena zapadno crkve Svetog Izidora i također je izgrađeno u to vrijeme i južno pristanište. Kompleks odmarališta dakle čine zgrade i zemljište koje su jedno vrijeme nakon 90. godine, kojim su nakon 90. godine upravljali hercegovački Franjevci u istoj namjeni. Dakle, prostor bivšeg odmarališta smješten je na tom najnižem dijelu, ravnom dijelu uvale u blizini pješčane plaže. Izgrađene zgrade na tom području uglavnom nemaju značajne arhitektonske ili stilske vrijednosti, ali su građevinski u dobrom stanju. Moguća je rekonstrukcija ili zamjena tih zgrada koje je potrebno prilagoditi novim potrebama uređenja ugostiteljsko-turističke namjene. Uređenjem kopnenog dijela potrebno je osigurati zaštitu krajobraznih vrijednosti i vizura. Bijeljine sastojine sa balom nižim dijelovima treba očuvati i obnavljati novim primjerenijim vrstama. Rub šume i šumu treba očuvati, a na dijelovima na kojima je moguća nova gradnja površine iznad pojasa 100 metara, misli se na ugostiteljsko-turističku namjenu, potrebno je istu podrediti vrijednostima pojedinih objekata biljne vegetacije, odnosno stabala. Infrastruktura Jakljana je skromna i pretežno riješena lokalno.
Lokalno je rješena vodoopskrba i odvodnja i odlaganje otpada. Međutim, unutar ugostiteljsko-turističke namjene, kako je naglašeno, izrađena je trafostanica 10 na 0,4 km koja je priključena 10 kilovatnim dalekovodom na područje Šibenske luke. Planirano je uređenje luke otvorene za javni promet lokalnog značaja. Tom lukom naravno gospodari Županijska lučka uprava Dubrovačko-neretvanske županije. Postoji sjeverni i južni gat s izgrađenom obalom koji su u dobrom stanju. Za korištenje mora posebno je potrebno je naglasiti da se u plitkom dijelu uvale nalazi preventivno zaštićeni podvodni arheološki nalaz ribnjaka za koji se pretpostavlja, kako sam ranije naglasila, da seže možda čak iz rimskog razdoblja. Jedan od rijetkih primjera je takve gradnje na ovoj obali Jadrana. Dio akvatorija, dubine više od 5 metara, zauzimaju naselja Posidonije, visoko vrijedna i zaštićena morska staništa. U neposrednoj blizini, dakle na južnoj obali ove uvale, realiziran je projekt podizanja višegodišnjih nasada badema i smokava, te se takvom kultivacijom zemljišta iz prirodnog krajolika uveća obradive površine bitno utjecalo na prirodno okruženje obuhvata upova i nije doprinijelo podizanju krajobraznih vrijednosti područja. Dakle, ovo je sad pogled na tu uvalu gdje se vidi i područje ribnjaka i ove dvije velike zgrade, dok su bungalovi zaklonjeni šumskom vegetacijom. Dakle, prostorni plan s kojim je mora biti usklađen ovaj urbanistički plan određene su sljedeće namjene. Ugostiteljsko-turistička namjena T4 koja se smatra izgrađenom turističke vile, cjelina izgrađenog dijela naselja Žuto koja je u detaljnom prikazu građevinskih područja određena kao javna i društvena namjena D7 vjerska, športsko-rekreacijska namjena R2, športsko-rekreacijska namjena kupališne zone L3, morska luka lokalnog značaja, simbol luka nautičkog turizma, simbol županijski značaj i mogućnost intervencije na obali, označeni obalni rub od jednog do drugog pristaništa i prirodna plaža koja je uglavnom na ovom jugozapadnom dijelu uvale u obuhvatu plana. Koji je zadatak urbanističkog plana? On određuje uvjete provedbe svih zahvata u prostoru koji su obuhvaćeni planom, osiguranje načela trajne održivosti i zaštitu prostornih vrijednosti i prirodnih resursa, najkraće rečeno. Urbanistički plan je izrađen na ažurnoj geodetskoj podlozi u skladu s propisima. Nakon donošenja odluka o izradi, svoje zahtjeve su dostavile javnopravna tijela, bilo je više njih, ali zahtjeve su dostavili HAKOM, Hrvatska regulatorna agencija za mrežne djelatnosti, MUP, ravnateljstvo civilne zaštite, područje civilne zaštite koje je propisao mjere zaštite i spašavanja, HOPS, sektor za razvoj, priključenje, izgradnju, upravljanje imovine, koji nema uvjete, koji nije postavio nikakve uvjete, pošto nema prijenosa više od 110 kilovolta, Hrvatske vode, vodno-gospodarski odjel za slivove Južnog Jadrana, Ministarstvo kulture, koje je dalo svoje uvjete i također naglasilo, priložilo akt o preventivnoj zaštiti podmorskog arheološkog nalaza ribnjaka i vodovod Dubrovnik koji je dao uvjete priključenja vodovodnu mrežu otoka Šipana. Ciljevi i programska polazišta izrade UPU-a obuhvaćaju vrednovanje postojećih i planiranih novih sadržaja te uspostavu nove kvalitetnih prostornih odnosa. U tom smislu se definiraju polazišta koje obuhvaćaju. Dakle, zadržati osnovni koncept postojećih zakonito izgrađenih sadržaja te omogućiti njihovu rekonstrukciju i prenamjenu u visoko kvalitetne smještajne turističke kapacitete.
Vidjet ćemo kasnije na karti, ali je naglašava da na ovom području postoje samo 4 legalna objekta. To su dvije velike zgrade, trafostanica i crkva Svetog Izidora, jedna manja zgrada na južnom dijelu koja je dograđena i rekonstruirana. Izgradnjom novih struktura i planiranjem novih sadržaja čuvati ambijentalne karakteristike prostora i stvoriti harmoničan sklad cjeline. Sačuvati i zaštititi krajobrazne, kulturne, povijesne vrijednosti ovog osobito vrijednog područja. Omogućiti rekonstrukciju luke za odvijanje pomorskog prometa, obzirom da je to jedini oblik pristupa otoku. Luku nautičkog turizma zamijeniti planiranjem nautičkog sidrišta, što je vizualno i u kontekstu zaštite prostora prihvatljivije. Dakle, urbanističkim planom utvrđena je osnovna namjena, način i uvjeti gradnje novih i rekonstrukcija postojećih građevina, uvjeti uređenja rekreacijskih i zelenih površina te potrebna prometna i komunalna infrastrukturna mreža. U strukturi namjene površina najveći udio zauzimaju gotovo 30% zelene površine koje se sastoje od uređenih zelenih površina, to su pretežno ovi niži dijelovi uz obalnu šetnicu, zatim zaštitne zelene površine koje su rubno i predstavljaju ove šumske površine, otprilike podjednako njihovo učešće u strukturi. Zatim sljedeća kategorija je sportsko-rekreacijska namjena, to je dakle rekreacija obuhvaća niže dijelove uvale, uređena plaža i prirodna plaža. Sljedeća kategorija je ugostiteljsko-turistička namjena koja zauzima 8000 kvadrata, odnosno gotovo 1/4 područja obuhvaćenih urbanističkim planom. Otprilike 11% zauzimaju prometne površine, obalna šetnica, ostale pješačke površine i luka otvorena za javni promet. Te na kraju javna i društvena namjena vjerska gotovo također 10%. E sad sad dajemo uvjete smještaja pojedinih tipova građevina na ovom području čija gradnja, odnosno rekonstrukcija moguća na području obuhvata. Uvjeti smještaja građevine gospodarske djelatnosti, dakle to su građevine unutar ugostiteljsko-turističke namjene. Prema smjernicama krajobrazno-konzervatorske studije navedeno je da nije prihvatljiva promjena geometrije povijesnih čestica, pa se u cilju očuvanja povijesne parcelacije za namjenu ugostiteljsko-turističke namjene određuje najveći koeficijent izgrađenosti i najveći koeficijent iskoristivosti. Dakle, KIG je 0,3, KIS je 0,8. Prevedeno na stvarne brojeve, to znači da se unutar ugostiteljsko-turističke namjene može izgraditi oko 2400 metara kvadratnih tlocrta zgrade, što uključuje postojeće i nove zgrade, te da ukupna građevinska bruto površina svih zgrada unutar ugostiteljsko-turističke namjene iznosi najmanje 6400 metara kvadratnih. Također dan je uvjete da 40% namjene moraju predstavljati prirodno ili uređeno parkovsko zelenilo, odnosno 3200 kvadrata. Glavna zgrada unutar ove namjene je rekonstrukcija ili zamjena te glavne zgrade bivšeg odmarališta, približne dimenzije 36 puta 26 metara i visine podrum prizemlje 3 kata sa višestrešnim krovom uz mogućnost uređenja potkrovlja i ukupne visine 15 metara. Zgradu je moguće prenamijeniti u hotel. Ja nisam napomenila, ali također kao podloga izrade ovog urbanističkog plana korišten je master plan izrađen od budućih zainteresiranih podnositelja zahvata na ovom investicije na ovom području, tako da je dio tih zahtjeva ugrađen u ovaj urbanistički plan na način da su poštivane zakonske i sve drugi uvjeti. Izvan hotela unutar ove zone moguća je gradnja najmanje dvije prizemne vile, bungalovi. Vile se moraju uklopiti u konfiguraciju i morfologiju prirodnog i zatečenog terena uz očuvanje vrijedne šumske sastojine.
Pomoćne zgrade koje se nalaze na južnom dijelu planiraju se za smještaj osoba. Naime, kako je ovo specifična ugostiteljsko-turistička zona na otoku gdje nema stalnih stanovnika, jasno je da će osoblje dolaziti s kopna i da će morati boraviti duže vrijeme na otoku, pa je za njih planiran također planirane su pomoćne zgrade. Dakle, na mjestu zatečenih zgrada, moguće je grada dvije zgrade, visine podrum prizemljenih pakata, najviše 10 metara i moraju zadovoljiti naravno sve uvjete. Uvjeti uređenja zelenih površina, kojih smo, dakle, imamo dvije kategorije uređene zelene površine, dakle parkovske površine Z1 i zaštitne zelene površine Z. Parkovske površine se nalaze u središnjem dijelu, izvode se kao planski osmišljene, hortikulturno uređene površine sa pješačkim komunikacijama, odmorište imate pratećim urbanom opremom, klupe, koševi, javna rasvjeta i drugo. Potrebno je sačuvati razvijene i ambientalno vrijedne borove ispred hotela, kao što je posebno naznačeno krajobraznom konzervatorskom studijom. Također planirano uređenje, formiranje dijela drvoreda, uz dio obale drvoreda, koji bi u vizuri s mora predstavljao zelenu kulisu plaži i vizualno zaklonio različite sportske i rekreacijske i plažne sadržaje na zgradu hotela i vile i druge prateće zgrade. Također zahtjev iz krajobrazno konzervatorske studije. Visoku kompaktnu šumsku vegetaciju koja se proteže istočnim, južnim i jugozapadnim rubnim dijelom potrebno je maksimalno očuvati. Moguće je uklanjati i uređivati tek njenu donju etažu, dakle sloj grmlja, te ukloniti pokoj stablo zbog gradnje objekata, ali nije dopušteno uklanjati cijelu šumsku sastojinu i svakako je potrebno očuvati šumski rub. Sportsko-rekreacijske površine uređuju se, obuhvaćaju zonu sporta i rekreacije, zonu uređene plaže i zonu prirodne plaže. U sklopu sportsko-rekreacijskih površina planske oznake R2 omogućava se gradnja otvorenih igrališta, tenisa i drugih otvorenih sportskih terena, dječjih igrališta, teretana na otvorenom, voćališta i slično, pratećih građevina, pješačkih površina uz hortikulturno uređenje i opremanje urbanom opremom. Također se omogućava gradnja otvorenih bazena sa pratećim sadržajima. Omogućava se rekonstrukcija postojeće zgrade uz obalu, dakle uz onaj južno pristanište. Ona se nalazi na pomorskom dobru i uz izdvojeni dio luke otvorene za javni promet. Zgrada ima površinu visinu prizemlje, dva kata i potkrovlje, tlocrtnu površinu od gotovo 400 metara kvadratnih. U zgradi se omogućava smještaj sadržaja za potrebe luke, ugostiteljsko-turistički sadržaj i sadržaj vezani uz korištenje sportskih terena i ugostiteljskih sadržaja. Prilikom rekonstrukcije postojeće zgrade omogućava se uređenje i smještanje kapaciteta. Obzirom da je ova zgrada izvorno imala takove sadržaje, tako da je moguć, da su mogući smještani kapacitete unutar ove zgrade. Na površinama uređenih plaža mogu se uređivati sunčališta i kupališta, i to između obalne šetnice i mora, kao mobilni i nikako kao fiksni zahvati. Prirodna plaža je plaža potpuno očuvana zatečenog prirodnog obilježja, planirana je na jugozapadnom dijelu obale uz nasade smokava. U cijelosti je potrebno poštivati prirodnu liniju obale, dakle tu nisu planirani nikakvi zahvati na obali. Prometna i komunalna infrastruktura. Prometnu infrastrukturu karakterizira nepostojanje mogućnosti kolnog prometa unutar ove zone, osim izuzetno nekih manjih vozila, motocikla. Počni mi sastanak, zbog toga sam stala ovdje. Molim? Sve u redu, samo imamo novog korisnika na Zoomu. Slobodno vi nastavite. Dakle, prometne površine obuhvaćaju obalnu šetnicu i druge pješačke površine. Planirana luka otvorena za javni promet ima svoj izdvojeni dio. Dakle, sjeverni dio gat se smatra osnovnom lukom, a južni gat je izdvojeni dio te luke.
Nautičko sidrište namijenjeno je za sidrenje plovnih objekata, opremljeno je napravama za sigurno sidrište uz zaštitu morskog dna. Planira se uređenje sidrišta sa maksimalno 15 vezova. Sidrenje plovila dopušteno je samo unutar određene površine sidrišta, a ona je planirana na jugozapadnoj strani, površina oko 1 hektar. U sidrište je obavezno izvesti fiksni sidrni sustav sa pilotima obušenim u morsko dno, povezan lancima na koje se privezuju plovila. Dakle, nije dopušteno postavljanje korpu morto za sidrenje kako bi se zaštitilo morsko dno, odnosno nalazišta Posidonije. Komunalna infrastruktura je samo djelomično riješena, ali su nužni zahvati na rekonstrukciji, odnosno izgradnji novih dijelova u skladu sa planiranom izgradnjom. Objekti uređaja i sustava za opskrbu vodom, sustav odvodnje, elektroenergetski sustav i elektroničke komunikacijske mreže te drugi komunalni objekti i uređaji grade se i uređuju na pješačkim, zelenim i drugim površinama. U kom su date načelne trase i lokacije koje su podložne promjenama temeljem detaljne dokumentacije ili posebnih uvjeta javnopravnih tijela. Ovdje treba naglasiti da obzirom na složene zahvate vodoopskrbe, dakle dovođenje voda sa otoka Šipana, gradnju uređaja za pročišćavanje otpadnih voda i podmorski ispust sa južne strane otoka Jakljana, do izgradnje tih objekata omogućava se lokalno rješavanje problema vodoopskrbe, dakle korištenje postojećih bunara i korištenje postojeće vodospreme, te sabirne jame za prikupljanje otpadnih voda uz odvođenje tih voda sa otoka u skladu sa radom nadležnog javnog pravnog tijela grada Dubrovnika, te nije dopušteno ispuštanje otpadnih voda u more, makar i u zimskom razdoblju. Urbanistički plan također propisuje mjere zaštite prirodnih vrijednosti. Područje obuhvata nalazi se unutar granica područja koje je temeljem Zakona o zaštiti prirode predloženo za zaštitu kao regionalni park Elafiti i Svete Andrija, te su u skladu s tim u planu propisane mjere zaštite prirode. Kao što je već navedeno, na području uvale Veliki Jakljan, naselje zaštićene Posidonije rasprostire se od dubine 5 metara do granice rasprostiranja one vrste, a to je otprilike 30 metara dubine mora. Područje obuhvata plana također se nalazi unutar područja ekološke mreže, područje očuvanja značajne za vrste i stanišne tipove Elafiti. Na kartografskom prikazu 3.2 prikazano je također osobito vrijedan predjel prirodni krajobraz, osobito vrijedan predjel kultivirani krajobraz, drvored uz obalnu šetnicu, točke i potezi značajni za panoramske vrijednosti krajobraza, šumska vegetacija, šumski rub i vrijedna morska staništa naselja Posidonije. Mjere zaštite kulturno-povijesne građevine i ambientalnih cjelina. Iako nije bio trajno naseljen, otok Jakljan sadrži povijesne fizičke strukture i arheološke ostatke koji svjedoče o kontinuitetu obitavanja i korištenja ovog prostora i uskoj vezi sa susjednim otokom Šipanom. Bitno identitetsko obilježje prostora uvala je kulturno-povijesna dimenzija povezana sa benediktinskom opatijom, crkvom Svetog Izidora i povijesnim agrarnim načinom korištenja prostora. Identitetsko obilježje sačuvano je u povijesnim fizičkim strukturama, dakle crkvi, utilitarnim građevinama i obalnoj infrastrukturi, graditeljskim strukturama sredovjekovnog agrarnog krajolika koje su sačuvane u terasiranim površinama te kanalima za odvodnju bujičnih voda. Na ovom području su dva takva kanala. Na temelju Zakona o zaštiti i očuvanju kulturnih dobara preventivno je zaštićen podmorski arheološki lokalitet Ribnjaka. Osim pozicije samog Ribnjaka, preventivna zaštita nalazišta odnosi se i na područje u radijusu 200 metara od pozicije središnje točke nalazišta. Dakle, crkva Svetog Izidora koja nije formalno zaštićena upisom u registar kulturnih dobara, ali je zaštićena odredbama prostornog plana
prostorno-planske dokumentacije, nalazi se u vrlo lošem stanju, potrebna je njezina temeljita rekonstrukcija i obnova. Ona je čak i statički ugrožena. Na ovom području također se nalazi memorijalno obilježje postavljeno na mjestu stradavanja zarobljenika iz Drugog svjetskog rata uz obalnu šetnicu u smjeru sjevernog dijela luke otvorene za javni promet. Obilježje nema skulptursku ni oblikovnu vrijednost, njegovo značenje memorijalnog karaktera da ga je potrebno održavati. Urbanističke planove su propisane mjere sprječavanja nepovoljnog utjecaja na okoliš. Unutar obuhvata nisu planirane djelatnosti koje ugrožavaju zdravlje ljudi ili štetno djeluju na okoliš, a propisane su sljedeće mjere zaštite. Mjere prilagodbe klimatskih promjena, koje osim samih mjera sadržavaju također mjere zaštite od požara, mjere zaštite tla, mjere zaštite podzemnih voda, mjere zaštite mora, zaštite zraka, zaštite od poplava bujica. Zaštita također propisane su mjere zaštite od potresa, mjere zaštite i spašavanja, mjere zaštite morskih staništa i mjere zaštite od svjetlosnog onečišćenja. To je kratko sažeta prezentacija ovog urbanističkog plana. Sad možemo pogledati kartografske prikaze. Naime, plan se sastoji od tekstualnog dijela i kartografskih prikaza. Tekstualni dio sadrži obrazloženje koje dosta detaljno opisuje stanje, ali isto tako i mjere. Planske mjere koje sadrži urbanistički plan, zatim odredbe za provođenje i kartografski prikaz. Prvi kartografski prikaz odnosi se na analizu postojećeg stanja gdje je prikazana granica obuhvata na kopnu i na moru, granica građevinskog područja. Naglasila bi da je prostornim planom uređenja grada Dubrovnika određena granica građevinskog područja, koja je ujedno i granica obuhvata urbanističkog plana prema tom dokumentu. Međutim, odlukom o izradi je proširena granica obuhvata na način da su obuhvaćene obalna područja sjeverno i južno, tako da je i sjeverno pristanište obuhvaćeno i južna obala, odnosno prirodna plaža. Postojeće zgrade su također posebno označene, to su ove dvije velike zgrade, zgrada uz obalu i glavna zgrada bivšeg odmarališta, te jedna zgrada koja se nalazi na južnom dijelu i crkva Svetog Izidora. Naznačene su također izgrađene zgrade rekonstrukcije ili zamjena, zatim izgrađene zgrade obavezno uklanjanje. Govorimo izgrađene zgrade, dakle to su zgrade koje nisu legalizirane, nego su zatečene na terenu. Naznačeno je obavezno uklanjanje radi zaštite vizura. Krajobrazno-konzervatorskom studijom je naglašen prostor, perimetar oko crkve Svetog Izidora i zgrade koje se nalaze u tom perimetru trebalo bi ukloniti. Ostale izgrađene zgrade uglavnom obuhvaćaju bilo dogradnje, bilo postojeće bungalove. Naznačene su pješačke površine, to je obalna šetnica obalna šetnica, zatim dio same obale od jednog pristaništa do drugog pristaništa, odnosno dijela luke. Naznačeno je šire područje podmorskog arheološkog nalazišta, odnosno ribnjaka, šumska vegetacija, rub šume, parkovna vegetacija u središnjem dijelu, naselje Posidonije na obalnom dijelu, dva kanala oborinske vode, bujica skroz na južnom dijelu, linija prirodne obale, izgrađena obala, granica pomorskog dobra na kopnu, naime određeno je pomorsko dobro određeno u granici građevinskog područja i također su naznačene zemljišne čestice da se vidi kakva je parcelacija postojeća. Namjena površina sadržava
namjenu na kopnenom i morskom dijelu. Crveno T4, to je ugostiteljsko-turistička namjena, također je naznačena linija pojasa 100 metara od obalne crte koja je relevantna za uređenje ugostiteljsko-turističke zone. Javna i društvena namjena, izdvojena je javna namjena oko crkve Svetog Izidora i sjevernija zona D7 koja je određena prostornim planom uređenja grada Dubrovnika, međutim na toj površini, kako je naglašeno, nema nove gradnje, pardon, a predviđeno je uklanjanje postojećih bungalova. Sport i rekreacija, određene su zone sporta i rekreacije, zatim zone uređene zelene površine, zaštitne zelene površine i prirodna plaža na južnom dijelu. Prometne površine obuhvaćaju obalnu šetnicu, ostale pješačke površine, luku otvorenu za javni promet i nautičko sidrište. Prostornim planom, ovim urbanističkim planom je određen obuhvat akvatorija luke unutar kojeg su moguće odgovarajući zahvati. Promet i telekomunikacije obuhvaćaju dakle obalnu šetnicu i druge pješačke površine i površinu luke, te površinu otočnu spojnu vezu, mrežni kanali i komutacijski spoj u nepokretnoj mreži. I radiorelena postaja koja će se naravno nalaziti izvan ovog urbanističkog plana. Na karti komunalne infrastrukture prikazana je ostala komunalna infrastrukturna mreža, dakle imamo trafostanicu i dalekovod, dakle objekti koji postoje ali se trebaju rekonstruirati i mrežu, elektromrežu unutar obuhvata sa naznakom stupova javne rasvjete. Zatim planirani cjevovod koji također se dovodi sa područja otoka Šipana i odvodnja, planirani kolektor i crpna stanica prema uređaju za pročišćavanje koji se nalazi izvan obuhvata. Kako sam rekla, moguća su privremena rješenja do izgradnje ovih složenih infrastrukturnih sustava. Na karti uvjeta korištenja uređenja i zaštite površina, područja posebnih uvjeta korištenja, prikazana su prirodna baština, prijedlog za zaštitu u smislu zakona, to je regionalni park Elafiti koji obuhvaća kompletno područje i otoka i drugih otoka ovog arhipelaga Elafita i Svetog Andrije. Graditeljska baština, dakle imamo preventivno zaštićen ribnjak, arheološko kopneno područje, naime na kako postoje tragovi ostataka prošlog iz srednjeg vijeka i možda i antičkih vremena, čitavo područje de facto predstavlja potencijalno arheološko područje koje je potrebno prilikom pojedinih zahvata svakako istražiti. Dakle, tu je također crkva Svetog Izidora i memorialno obilježje, kako je već navedeno ranije. Na karti 3.2 područja posebnih ograničenja u korištenju, dato je područje ekološke mreže koji također obuhvaća čitav otok Jakljan i šire područje Elafita. Zatim krajobraz, osobito vrijedan predmjet prirodni krajobraz je naravno akvatorij ovog područja. Osobito vrijedan predmjet predstavlja zona oko crkve Svetog Izidora. Zatim je planiran obalni drvored na dijelu od ovog glavnog pješačkog pristupa od obale do glavne zgrade buduće ugostiteljsko-turističke zone do druge zgrade uz obalu. Zatim su naglašene točke i potezi značajni za panoramske vrijednosti od ovih rubova gatova i poteza na cijelo područje. Zatim područje šumske vegetacije, to su ova rubna područja i vrijedna morska staništa naselja Posidonije. Na karti 4 način uvjeti gradnje strukturirane su ove prostorne cjeline na način
da su kroz načine uvjete gradnje date zone promjena korištenja radi poboljšanja funkcionalnosti, rekonstrukcija, zamjena, nova gradnja i uklanjanje, odnosi se na kompletnu ugostiteljsku turističku zonu, odnosi se na, isto tako na same plaže, ali to je u drugoj ovoj kod uvjeta gradnje pomorskih građevina. Uklanjanje i neprimjerenih građevina, to je ova zona postojećih bungalova. Data je nova gradnja sportsko-rekreacijskih sadržaja, sjeverna i južna zona, održavanje i obnova zelenih parkovskih površina u središnjem dijelu, površina bez nove gradnje zbog zaštite kulturnog dobra i vrijednosti kultiviranog krajobraza i vizura, dakle to je zona oko crkve Svetog Izidora, dakle obnavlja se sama crkva, ostali prostor se zadržava, uređuje u skladu sa vrijednostima područja. Nova gradnja uz obalnu šetnicu, to je gradnja luka i granice arheološke zone. Na pomorskom, na dijelu akvatorija i uz i pomorska građevina obuhvaća luku otvorenu za javni promet, oznake L1, rekonstrukcija i gradnja novog ata po potrebi. Isto tako održavanje i rekonstrukcija izdvojenog dijela luke na južnom dijelu, uz napomenu da je uz zahvatima na ovoj luci potrebno sačuvati arheološko nalazište Osake ribnjaka, dakle prema posebnim uvjetima konzervatora. Uvjeti gradnje uređenih plaža, održavanje manje zahvati rekonstrukcije i rekonstrukcija plaže. Dakle, to su ove tri plaže koje se nalaze u središnjem dijelu i na sjevernom dijelu. Na južnom dijelu je plaža koja se zadržava u prirodnom obliku. Sad smo prošli sve kartografske prikaze i samu prezentaciju. Evo, zahvaljujemo na stvarno iscrpnoj prezentaciji. Sad ćemo otvoriti javnu raspravu. Evo, molim da se prvo za riječ jave nazočni u Velikoj vijećnici. Evo, imamo prvo prijavljeno. Molit ću vas samo da dođete za govornicu i da se predstavite radi vođenja zapisnika. Dakle, ovo za potrebu vođenja zapisnika, sukladno Zakonu o prostornom uređenju, ovo javno izlaganje se snima. Dobar dan, ja sam Željko Kulišić, predsjednik Udruge Hrvatski domobran iz Dubrovnika i javljam se na javnu raspravu u povodu urbanističkog uređenja Jakljan. Naime, kao što je i navedeno u vašem javnom prikazu, evidentirano je, kao što ste nazvali, memorijalno spomen obilježje za ljude ubijene tijekom i nakon završetka Drugog svjetskog rata, ali javljam se upravo iz razloga da bih ukazao na aktivno postojanje koncesije koju naša udruga uredno alimentira, plaća već od 2013. godine i nadalje. To je spomen obilježje koje je u predjelu pomorskog dobra samo da pogledam točno na lokaciji, na čestici zemlje 257 i 2578 kroz 2 KO Luka Šipan, na kojemu na površini od 30 četvornih metara imamo uređeno spomen obilježje. Inače, vrijedno je napomenuti kako udruga je organizator svehrvatskog jedinstvenog hodočašća, brodočašća kojim pohodimo svakog 23. kolovoza, dio Elafijskog arhipelaga na kojima smo do sada pronašli 272 ostatka žrtava Drugog svjetskog rata, odnosno komunističkog zločina. Na samom predjelu Jakljana postoji iskopano je, ekshumirano i pohranjeno 214 ostataka, a moja želja je da budući investitor, odnosno prilikom buduće gradnje, svakako se vodi računa o mogućem još pronalasku nekih od ostataka ubijenih ljudi iz tog vremena.
Eto, toliko s moje strane. Hvala vam. Evo, zahvaljujemo stvarno na iscrpnim informacijama. Evo, provjerit ćemo još i dodatno odredbe ovog UPU-a da ako, mislim, dosta je propisano što se tiče ovog UPU-a, stvarno je očuvanje ovog memorijalnog obilježja, ali možda mu možda i dodati još vezano za moguće nalaze ostataka. Evo, hvala lijepo. Ha, na predjelu bungalova smatrate da možda još ima. Da, evo, to je bitno znati jer ti bungalovi će se morati ukloniti, tako da će biti potreban dodatan oprez pri uklanjanju tih bungalova iz pijateta prema posmrtnim ostacima žrtava. Evo, hvala lijepo za informacije. Možemo dalje. Imamo li još u dvorani prijavljenih? Evo, za sada nemamo zainteresiranih, možemo preći na javljanje za davanje primjedbi, prijedloga ili postavljanje pitanja za sudionike putem Zooma. Izvolite. Evo, gospar Ivan Viđen, izvolite. Evo, dobar dan, pozdrav vama u dvorani i ovima svima koji sudjeluju online. Mislim da je gospar Miro Bronzić prije mene se bio javio za raspravu. Aha, pa ispričavamo se, nismo bili vidjeli. Evo onda gospar Bronzić, izvolite. Evo, dobar dan, ja vas također sve lijepo pozdravljam. Evo, u ovom slučaju kao stanovnik Šipanske luke, u biti pod čije administrativno upravljanje nekako ispada cijeli Jakljan. Imam nekakve dvije, tri primjedbe, odnosno pitanja, pa ako se mogu pojasniti. Prvo bih volio da mi potvrdite, dakle, definitivno se ide na uklanjanje bungalova. Oni ne mogu nikako biti dio zone T4, jel tako? Jer su prema ovom UPU postaju dio, odnosno oni se sad nalaze u zoni D7 i u dijelu kojega ste nazvali, odnosno odredili kao Z, i to znači da u tom dijelu, bez obzira na interese budućeg zainteresiranog investitora, kako ste ga evo nazvali u vašem izlaganju, bez obzira na nekakve njegove buduće ili sadašnje interese, bungalovi se oklanjaju u tom dijelu, svakako ne može doći do novih gradnji sličnih jedinica, a ovi postojeći se oklanjaju. Evo, molio bih da mi to potvrdite. Kao drugo, zanima me situacija sa zgradom uz obalu na pomorskom dobru, to je ova koju vi zovete zgrada pored južnog gata, mi to lokalno zovemo pored Mandrača ili Malog Mula. To je zgrada koja nije izgrađena u vrijeme kad je građeno i ovo odmaralište, nego je puno starija i ona također nije dio zone T4, pa me zanima je li ona, ne znam je li to predmet ove rasprave, ali zna li se da li je ona isto tako predmet budućeg zainteresiranog investitora ili će se na neki drugi način i nekim drugim koncesijama davati sve ovo što ste rekli da je tu predviđeno, znači to je ugostiteljski sadržaj, smještaj i neke druge djelatnosti, i u čijem je uopće vlasništvu ta zgrada, to me isto tako zanima. Isto tako, ako sam dobro vidio iz svih ovih karata, ovi novi poljoprivredni nasadi, dakle govorimo o smokvama i nešto malo bajama, badema ili mijendela, uopće nisu obuhvaćeni ovim upom. Ili tako, dakle, predmet koji obuhvaća predmet područja, koji obuhvaća ovo upu, uopće ne zalazi u to područje. Molio bih da mi to također potvrdite. I evo još jedna mala digresija, odnosno jedna važna stvar. Mislim da ste u skeniranju postojećeg stanja predvidjeli, odnosno niste uvidjeli jednu stvar, a to je da na području gdje planirate vodospremu i sada postoji nešto što evo sigurno će gospodin Viđen, gospar Viđen će sigurno znat, Ivane, znat puno bolje od mene kako se to točno naziva, a to je bila jedna stara vodosprema, čak i nekakva vrsta izvora, i od nje prema svim zgradama odmaralištem i prema bungalovima je zapravo razvučena
postojeća nekakva, vjerovatno ona potpuno devastirana, ali postojala je mreža. Dakle, vjerovatno je nju potrebno ukloniti sa izgradnjom nove. I još jedna mala digresija, kažem, evo opet, ona možda definitivno nije predmet ove rasprave, ali možda je dobro na znanje gospođi pročelnici, pa vjerujem da ona može dati odgovor ili bar uzeti to na znanje. Predviđeno je dovođenje infrastrukture preko Šipana vezano za vodoopskrbu, a i za telekomunikacijsku infrastrukturu. Evo, za samu vodoopskrbu vidim da se planira sa vodospreme iznad Šipanske luke voditi kopnenim putem sve do prolaza Harpoti, onda to ide pod more kroz sam prolaz, logično, jel, i diže se gore na područje ove vodospreme koje sam prethodno spominjao. E sad, budući vidim prema GUP-u grada Dubrovnika da je ta trasa tog budućeg cjevovoda planirana i na području trase gdje trenutno se javlja problem u Šipanskoj luci, naime, nisam sad siguran koji točno plan, koje razine Šipanske luke je vraćen, odnosno stoji na čekanju upravo zbog trase koja prolazi tim područjem, odnosno pročistač za odvodnju se diže sa područja te trase, a vraća u uže područje Šipanske luke, konkretno iza hotela. Pa me zanima hoće li to stvoriti neki dodatni problem u vođenju ovog cjevovoda prema Jakljanu, budući treba proći istom tom trasom i isto tako strojevi koji su kao problem, dolazak strojeva na to područje za izvođenje i radova, pročištača itd. je predstavljen kao veliki problem, bar to je ono što ja znam neslužbeno. Odnosno, takva saznanja imam iz mjesnog odbora Šipanska luka. Da li se o tomu razmišljalo i hoće li to stvoriti dodatni problem u vođenju ove trase, jer postoji nekakve alternativne, može se iz samog mjesta Šipanske luke odmah podvodnim kanalom voditi to sve do Jakljana. Naravno da je ova trasa koja je ucrtana i predviđena lakša, ali evo samo kažem, je li se vodilo o tom u računa, ako je to područje problem, jer imamo tamo i uski predio Priježbe, tako da evo, to bi bile neke moje primjedbe i pitanja. Hvala lijepa na pažnju. Evo, zahvaljujem. Ja ću prvo odgovoriti dio pitanja, pa ako može onda gospođa Radman se nadovezati vezano za detaljne podatke. Pa bi se prvo nadovezala za ovu infrastrukturu, dakle, posebno što se tiče vodoopskrbe odvodnje. Dakle, ishođeni su svi uvjeti što se tiče vodovoda. Dakle, sve te uvjete daje nama vodovod i sve podatke o tim trasama i načinu dovođenja je u biti dao vodovod. I on će na kraju i dati te konačne uvjete. Ja mogu još jedanput s njima provjeriti jesu li oni sve uskladili i sa drugim svojim infrastrukturnim projektima. Ja se nadam da jesu, jer oni su baš dali detaljne podatke što se tiče vodoopskrbe i odvodnje za ovaj plan. Također, što se tiče te postojeće vodospreme, dakle sve što se tiče te infrastrukture, vodovod dao svoje uvjete. Nasadi nisu obuhvaćeni ovim UPU-om zato što oni u biti nisu ni dio ovog građevinskog područja. Mi u pravilu UPU-om rješavamo građevinsko područje, s tim da smo ovdje napravili jednu iznimku gdje smo samo minimalno proširili s obzirom na uređenje obale. Tako da ih nismo dalje obuhvaćali jer tako nije ni predviđeno prostornim planom uređenja. Bungalovi se svakako trebaju ukloniti jer oni nisu niti legalni, dakle oni uopće nisu zakoniti objekti i kao takvi u biti nemaju osnovu, ako se već uređuje UPU-om, nemaju osnovu za njihovu legalizaciju jer su oni što se tiče prostornog plana već nalaze u jednom dijelu na kojem nije moguća gradnja, ali evo to će malo detaljnije razraditi izrađivač. Također što se tiče ove zgrade uz obalu, koliko je meni poznato, ona nije predmet koncesije, ona se nalazi u pomorskom dobru. Ali evo, molila bi sad izrađivača da malo detaljnije pojasni sve što se tiče ovih podataka koje sam ja navela. Hvala lijepa. Što se tiče bungalova, oni, kako je gospođa pročelnica naglasila, oni nisu legalni. Dakle, mi ne govorimo, u planu govorimo uglavnom o rekonstrukciji ili zamjeni postojećih objekata. Nelegalne objekte bi trebalo ukloniti ako nije moguća gradnja na tom mjestu. Smatramo da u ovim zonama bungalova, dakle u zoni javne i društvene namjene, u zelenim površinama,
gdje kvalitetna šumska vegetacija i krajobraznom konzervatorskom podlogom je posebno vrednovano to zeleno područje, te bungalove treba ukloniti. Posebno što se planira uređenje visoko kvalitetne turističke zone, dakle turističke zone visoke razine. I ti bungalovi u takvom nekom kontekstu ne bi imali mjesta. Što se tiče zgrade uz obalu, ona je, kako je naglašeno, ona se nalazi na pomorskom dobru, dakle u državnom je vlasništvu. Njena namjena, ja nisam znala taj podatak kad je ona građena, zahvaljujem na toj informaciji, ali ona je služila za smještaj, dakle bila je smješteni objekat za vrijeme korištenja dječjeg odmarališta i kasnije drugog dječjeg odmarališta nakon 1995. godine. Dakle, ta zgrada se može rekonstruirati u toj prvobitnoj namjeni, dakle smještaju, ali isto tako za potrebe luka i za potrebe sportsko-ugostiteljske namjene, sportsko-rekreacijske namjene, jer se ona nalazi upravo u toj namjeni. Dakle, ona se ne bi trebala, ona se može samo rekonstruirati, ne bi se trebala zamjenjivati novom zgradom. Ona je u dosta dobrom stanju, pa čak i ako nema neke posebne arhitektonske vrijednosti, ona se po mom mišljenju krajobrazno dosta dobro uklapa u područje vila, to se vidi iz onih fotografija koje smo prezentirali. Što se tiče nasada ovih smokava, kako je rečeno, to nije u obuhvatu i to nismo mogli obrađivati, to je dosta dobro obrađeno krajobrazno konzervatorskom studiju koje je vrednovo na način da je to jedan dosta onako agresivan akt u prirodnom krajobrazu, posebno što nisu urađene terasirane površine u kamenu kako inače uobičajeno na ovim agrarnim terasiranim površinama otoka i šireg područja. Ja mislim da je to. Ja ne znam ili ima još nešto propustila. Možda za postojeću vodospremu koja se nalazi na tom području. Ovako, za vodospremu, mi smo od vodovoda Dubrovnik dobili uvjet priključenja na vodovodnu mrežu otoka Šipana i to dvije alternativne trase. Mi ne možemo, naime, naša granica obuhvata ne obuhvaća te vodove od Šipana. Mi samo navodimo da se voda dovodi u konačnici sa otoka Šipana i eventualno rekonstrukcija ili gradnja vodospreme. Drago mi je taj podatak da je tu, znali smo da tu postoji, da je tu postojala vodosprema ranije, koja nije vjerojatno adekvatna. Dakle, ako se dovede voda sa Šipana, odnosno kad se dovede voda sa Šipana, treba napraviti odgovarajuću vodospremu na odgovarajućoj koti. Zahvaljujem. Dalje je potrebno još pojašnjenje vaših primjedbi možda? Ne, hvala lijepa na pojašnjenjima. Zaboravio sam evo još jednu stvar koju sam htio pitati. Mislim da bi zbog interesa javnosti bilo dobro da možda pojasnite zašto se odustalo od, ako ću se sad točno izraziti, od luke nautičkog turizma, a prešlo na sidrište. Mislim da bi bilo jako važno zbog javnosti da se to zna. Ja podržavam i oduševljen sam tom idejom, posebno što će biti sidrište ovog tipa sa takozvanim ugrađenim ankerima i znamo svi što to znači za morsko dno. Neće biti, koliko sam pročitao u ovom pismenom dijelu, neće biti korpa morta i sve ono što skruganje sidara i svega onoga sidrenih lanaca samim time povlači po morskom dnu. I evo, pohvaljujem tu ideju, ali bilo bi možda dobro da zbog javnosti koja će možda ovo naknadno gledat i pročitat negdje, da možda pojasnite zbog čega to predlažete. Evo, hvala lijepo. Evo, hvala na pitanju. Radi se o tome da je ta luka planirana prostornim planom uređenja grada Dubrovnika, međutim, zbog iznimnih krajobraznih vrijednosti i vrijednosti cijelog ovog područja smo smatrali da ona se nikako ne bi ovo područje uklapala i također smo je onda dodatno obradili i sa konzervatorskog krajobraznom studiju. Dakle, to je osnovni razlog zašto je, dakle, upravo baš iz zaštite cjelokupnog prostora i uvale
otoka Jakljana. Inače, u našem prostornom planu je na području svih Elafita, u biti skoro svakoj uvali, predviđena takva jedna luka. To je nešto što je preostalo iz plana još od 2005. godine i u biti je potrebno napraviti jednu detaljnu analizu gdje su te luke stvarno moguće s obzirom na cijelu vrijednost naših Elafita, tako da ćemo kroz sljedeće izmjene i dopune prostornog plana koje su sada pokrenute, sve te uvale i prijedloge tih luka detaljno valorizirati i na takav način ukinuti u biti one luke koje stvarno nisu adekvatne. Evo, zahvaljujem. Onda možemo sljedeći gospar Ivan Viđen. Evo, dobar dan. Još jednom pozdrav pročelnici i svima koji su prisutni vijećnici i predstavniku izrađivača i ostalima koji su online. Evo, ja sam Ivan Viđen, povjesničar umjetnosti i arheolog. Evo, nešto sam između ostalog malo pisao i o samom Jakljanu. Pa evo, gospar Miro Bronzić je prije mene zapravo postavio velik dio pitanja koji sam i ja zapisao ovdje sebi da ih postavim. Naime, evo, pročitao sam i prijedlog plana i krajobrazno konzervatorsku studiju. Možda da, evo, da ne zamaramo publiku zapravo u samoj studiji imam nekih detalja koji su, mislim, striktno neke stručne naravi, tako da možda ja ću to u pisanom dijelu neke moje opaske ili sugestije dati. Ono što bih ovdje, dakle, nekoliko stvari bih istaknuo. Prvo, da je naravno, kao što je već gospođa Bronzić spomenula i gospođa Lončarić, dakle, to je pitanje tog obuhvata. Znači, jest ovo građevinsko područje, međutim, jasno je da pogotovo na ovako delikatnom prostoru, krajobrazu, kao što je ova uvala, evo, vi sami ste rekli, nužna je neka iznimka, pa se proširilo na uređenje obale. Dakle, nije ovo prvi put, svima nama ovdje koji sudjelujemo u ovom raspravi znamo o čemu govorimo, nije ovo prvi put da su na ruke vezane s nekakvim propisima višeg reda koji na terenu ili nam otežavaju sagledavanje cijele situacije ili nam zapravo ne dolazimo u potpunosti do rezultata. Dakle, mi ne možemo sagledavati tu uvalu u cjelini i znamo da recimo sa jugozapadne strane su ti nasadi, novi nasadi maslina i badema i onda govorimo, a to nam nije u obuhvatu i tako dalje. Mislim, nije možda formalno juridički gledano u obuhvatu i možda nam pravna podloga to ne omogućava, ali realno u prostoru je to tamo, je li, kad govorimo o vizualnoj izloženosti ili ne znam o čuvanju autentičnosti i tako dalje, kvalitete tog prostora, moramo to sagledavati. To je jedna stvar što se tiče obuhvata. Druga stvar što se tiče obuhvata, mislim da je recimo trebalo malo dublje prema jugoistoku povući obuhvat. Dakle, on na tom dijelu gdje se padine sa jugozapadne strane pod Dimovićem spuštaju, je li, dole u onu dolinu, dakle gdje je iza zapravo današnjeg ovog glavnog objekta velikog, mislim da je trebalo poći malo dublje, iako je tamo već počinje šuma, jer je to jedna prirodna cjelina i da je šteta da se to nije napravilo. Daću vam jedan suprotan primjer gdje je to dobro napravljeno. Pogledajte kako je povučena linija obuhvata, znači na krajnjoj sjevernoj strani, je li, iza glavnog pristaništa, i isto tako sve na krajnjoj jugozapadnoj strani iza ovog takozvanog malog mula, odnosno mandrača, ide logično nekako prirodnom cjelinom. Naravno da morate zahvatiti i malo šire. Jer tako je, na tom mjestu je dobar primjer kako je zahvaćeno malo šire, jer ne možete povući u centimetar od mula tamo sjevernoga, nego morate malo zahvatiti šire. A ovo što je rekao gospodin Bronzić, apsolutno, i slažem se s gospođom pročelnicom, da nam je potrebna analiza gdje su nam sve ucrtane te famozne luke nautičkog turizma koje su se ucrtavale tada u nekom, ne znam, optimizmu da će taj nautički turizam izgledati drugačije ili ne znam uopće koja je bila namjera. Dakle, ucrtavanja, ovo što ste rekli, gotovo u svakoj uvali Elafita, tu luku nautičkog turizma. Sjetimo se samo, mislim da smo svi sudjelovali u toj istoj raspravi prije 3 mjeseca o UPU Suđurađ, koliko zapravo bi jedna takva luka nagrdila iznimno vrijedan renesansni krajobraz
i uopće prirodu tog mjesta. Tako da mislim da evo, upravo jučer na sjednici gradskog vijeća donešena odluka o dakle, izmjenama, mislim da je to nešto što upravo baš upravni odjel mora inicirati tu analizu, gdje to nam sve treba i gdje nam ne treba. Mislim da je ovo samo za pohvaliti da se od luke nautičkog turizma odustalo i da će se tu predvidjeti nautičko sidrište za maksimalno 15 vezova. Mislim, svi koji smo bili na Lakijanu, dakle, ljeti ili uopće u ovom ljepšem dijelu godine, znamo da je 15 plovila tamo najgornja granica koliko može biti u toj uvali. Pogotovo imamo li u obzir pličinu te uvale i taj iznimno vrijedni arheološki podmorski lokalitet koji je u samom Pličaku, dakle, on je na onom dijelu gdje se nalazi između ta dva mula zapravo na metar i po dubine, jel? Odnosno metar i po, dakle, od morske površine. Ono što je tu, dakle, kad govorimo o luci, tamo na jednom mjestu piše da se, mislim da je to pri kraju, kaže, očekuje se rekonstrukcija luke za odvijanje pomorskog prometa. Dakle, moje pitanje je, dakle, cijelo vrijeme se ističe kako je pomorski promet iznimno važan, ne iznimno važan, nego dakle esencijalan, jer je to jedini način pristupa otoku i tako dalje. Govori se kako je ta infrastruktura zapravo u dobrom stanju, s obzirom na godine i na održavanje i tako dalje. Međutim, što znači rekonstrukcija luke za odvijanje pomorskog prometa? Ovo je citat, evo zapisan. Dakle, rekonstrukcija luke za odvijanje pomorskog prometa. To je što se tiče tog morskog dijela i što se tiče obuhvata. Što se tiče ovog, recimo, jednog dijela u koje će opet možda netko reći da to kao nam nije zakonska obveza, ja mislim da bismo i ovdje, ako ikako možemo, ako zato formalno nije kasno, a i u svim drugim sličnim situacijama tih urbanističkih planova na delikatnim mjestima, trebali inzistirati na javnim natječajima. Jer izrađivač će reći da je on napravio sve što je mogao, upravni odjel će reći da je napravio sve što je dakle, zakonski potrebno i tako dalje, a na kraju se može dogoditi da imamo rezultat koji nije zadovoljavajući i da u sav uloženi trud nas građana koji pratimo urbanističke planove, izrađivača, njegove stručnosti i tako dalje i jedinice lokalne samouprave, u ovom slučaju grada Dubrovnika, dakle u sav taj uloženi trud da dobijemo rezultat koji nije zadovoljavajući. Daću vam jedan primjer. Evo, dakle, govorite tamo o, dakle, ima na kartografskom prikazu broj 4, način i uvjeti gradnje, dakle, predviđa se naravno uklanjanje neadekvatnih građevina koje nagrđuju vizure. To se na više mjesta spominje i u krajobrazno-konzervatorskoj studiji, tamo imaju i fotografije vizualne izloženosti i tako dalje. I sad, tamo se govori, govori se, jel se čujemo? Čujemo se slobodno. Govori tamo na jednom mjestu govori zahvat na obali između dva gata. Dakle, predviđeno je, što je i logično, da se, dakle, ova, uvjetno nazovimo je riva, dakle, ono, dakle, staza koja ide od sjevernog pristaništa sve rubom, jeli, do prirodne plaže, pa onda do ovog takozvanog malog mula do Mandrača, da se ona uredi i rekonstruira. To je i logično, budući da je ona u dosta lošem stanju, i naravno da je treba neko uređenje. I sad, što to znači konkretno? Jel to znači da neki budući investitor može to napraviti kako on misli da treba ili prema nekim svojim zamislima i da možemo dobiti, ne znam, betonske lavove ili, ne znam, kovane ograde ili nemam pojma što, nekako, ne znam, tropsko cvijeće ili sad nije bitno, kako što vidimo na Marini Frapa ili tako nešto. Dakle, i opet sve ovo što smo napisali, iscrtali u kartografskim prikazima, napravili studije i tako dalje, opet se može dogoditi da rezultat ne bude zadovoljavajući. Dakle, to je, mislim da moramo govoriti zaista puno više i inzistirati na javnim natječajima, a ovo je konkretan primjer baš u ovom urbanističkom planu sa tim zahvatom, a ima ih sigurno na par mjesta i drugdje u ovom zahvatu. Činjenica jest da, kao što piše na više mjesta u krajobraznoj studiji, ne samo da piše, nego je elaborirano, da je ta uvala, nažalost, dugogodišnjim neodržavanjem
iznimno zapuštena, a da je u zadnjoj fazi korištenja, dakle i odmaralištem 90. godina, a posebno onda i dakle, uređenjem tog beogradskog odmarališta, zapravo degradirana i izgradnjom bungalova i ovih nekih pomoćnih objekata, pa ako ćemo zapravo i prirodna, odnosno ta antropogena nekakva baština koja u vidu te agrarnog krajolika isto tako degradirana, zapravo budući da je, ko što znamo svi u posljednjih 50 godina, poljoprivreda napuštena na Jaklenu i zapravo je to prepušteno preuzimanju, postupnom preuzimanju šume. Međutim, ono što me tu zanima, sad opet drugo pitanje, kod uklanjanja građevina koje smetaju tu dakle, vizurama, koje su potpuno neadekvatne, osim bungalova, na kartografskom prikazu 4, mislim da nisam uočio da je predviđeno uklanjanje onog jednog pomoćnog objekta, malog betonskog od svega par kvadrata, ispod crkve Svetog Izidora. Mislim da to nije ucrtano na onoj padini, dakle na pristupnoj padini samoj crkvi. Mislim da to nije ucrtano u kartografskom prikazu, a uklanjanje se spominje u krajobraznoj studiji. Sad možda ja to nisam primijetio, ali evo čisto postavljam kao pitanje. Također vezano s crkvom Svetog Izidora, da, to znamo, dakle to je D7, ta namjena, iako crkva dakle nije dugo godina, dakle ja bih se usudio reći barem ono bliže 200 godina barem da nije u funkciji. Pri kraju konzervatorskog krajobrazne studije u onim dakle vizurama, dakle u situacijama gdje su nacrtane, odnosno određene vizure, tamo se spominje, dakle to je stranica 140, 141 i tako dalje, spominje se buffer zona od 45 metara, evo samo da otvorim, oko crkve Svetog Izidora, kad govorimo o vizualnoj izloženosti. Dakle, buffer zona oko crkve 45 metara. Dakle, stranica 140, kartografski prikaz vrijednosti osjetljivosti, dakle 140, a na 141 kompozicijska karta ovako je tu. E sad, ono što mene tu zanima, konkretno, budući da je ucrtano u ovom kartografskom prikazu prijedloga UPO, jer, dakle, to pretpostavljam znači da 45 metara sa svake strane ne bi bilo moguće nikakva gradnja. E sad, budući da ako povučemo ti 45 metara prema sjeveru, dakle doći ćemo točno na područje gdje su sadašnji bungalovi, je li to znači da onda bi ta buffer zona oko crkvice onemogućila najbližu gradnju na tom mjestu te neke vile koja bi tu mogla biti, ako sam dobro razumio. Što se tiče vode, ja sam evo to baš detaljno zapravo pročitao. Dakle, u samoj krajobraznoj studiji to su dakle točke 2.2.3.1, 2.2.3.2, 2.2.3.3 i tablica 2.2.1, stanje vodnog tijela i tako dalje. I 2.2.3.4. Ok, zaštićena područja posebne zaštite voda, to nema. Sigurno na otoku, međutim, oprostite, ali meni se čini da je, kad analiziramo prostor, dosta veliki propust ne spomenuti jednu takvu, dakle, ne, ja mislim da to čak nije vodosprema, mislim da je to baš kaptaža. Dakle, to je, nažalost, o tome nema podataka i bez obzira je li to vodovod vam dao kao podatak ili nije, to je, mislim da je to dosta važno. Dakle, to je na jednoj dosta visokoj koti, ograđeno je, dakle, žicom, dakle, ima betonske stijenke sa, dakle, pristupnom hodniku, vrata, komoru, na ulaznu komoru i iza toga ima jednu, dakle, duboku, ja sad ne znam koliko, ali, dakle, ima jednu, dakle, to je dosta ozbiljan objekt. I ako govorimo o poglavlju voda, vodnog gospodarstva, tako da je na otoku, mislim da to u svakom slučaju moramo unijeti, bez obzira je li nam to vodovod dostavio ili nije. To je navodno radila Jugoslavenska narodna armija negdje 60. godina, zapravo po onome što sam ja čuo, zapravo se radi o kaptaži jednog izvora, dosta dubokog izvora. Dakle,
Istina je ovo što je gospodin Brozović spomenuo, dakle, da je to što je ta infrastruktura koja je provučena dole do odmarališta, dakle, danas potpuno zapuštena, vjerojatno i devastirana, međutim, kogod je bio tamo na Jaklinu, zna da tamo vode ima. Dakle, voda dolazi iz tog, dakle, jedna cijev očito je ostala. Dakle, a znamo svi da voda ne dolazi cijevi sada, trenutno sa Šipana. Dakle, vode te neke ima. Jel? Dakle, ta voda ne dolazi iz onog bunara koji je u razini prirodne plaže, koliko ja znam. Evo, evo to je za sad, možda sam malo puno pitanja postavio, evo, za sad bi se tu zaustavio. Evo, zahvaljujem. Evo, prepustila bi izrađivaču na ove detaljnije odgovore. Samo bi se kratko dotakla ovoga obuhvata plana. Mi smo se dosta razmišljali jer smo išli i na teren i dosta smo dugo analizirali i zato smo u biti i dali obuhvat cijele krajobrazno-konzervatorske studije za puno širi obuhvat nego što je u biti obuhvat plana. U tom trenutku kad smo određivali obuhvat plana, s obzirom da je već su posađeni ti nasadi, smatrali smo da u tom trenutku ne bi obuhvaćen, proširivanje obuhvata na taj dio dobili nekakav kvalitetniji plan, samo u biti bi proširili jednu zelenu zonu plana, ne bi postigli po nama ništa kvalitetnije, ali evo, da pače, stvarno su navrijedni ova vaša opažanja. Što se tiče ovih javnih natječaja, to je evo, to isto dosta onako osjetljivo pitanje propisivanja. Dosta smo tu imali rasprave i sa ministarstvom, gdje je ministarstvo inzistiralo da bi mi to smjeli samo propisivati na područjima javne i društvene namjene i na zemljištu u vlasništvu jedinice lokalne samouprave, tako da to je još uvijek dosta jedno osjetljivo pitanje. Ali tu bi samo još naglasila da za svaki zahvat na ovom području koji se bude radio će i konzervatorski odjel morati dati svoju suglasnost. Evo, molila bi samo izrađivača za ove sve detalje koji se tiču propisivanja zahvata. Pitanje odnosilo se na rekonstrukciju luke u cilju odvijanja pomorskog prometa. Naime, mi imamo luku sjeverno pristanište, kako se u studiju spominje, i južni dio sa ovim, sa ovim manjim akvatorijem za privez manjih brodica i gatom. Ja ne znam da li će u budućnosti biti potrebe možda povećanja gata, da kako će biti organiziran pomorski prijevoz između kopna i mora. Možda će trebati veći brod. U tom smislu smo odredili površinu akvatorija unutar kojeg je moguća rekonstrukcija luke. Jasno, na južnom dijelu treba voditi računa o podmorskom arheološkom nalazištu ribnjaka, a na sjevernom se možda može izvući duže, pogotovo što dubine mora će zahtijevati možda i ako bude neki veći brod, veći gaz. Što se tiče javnog natječaja, oni nisu planu propisani, ali je rečeno da se uređenje obale i plaže mora sagledavati u cjelini i naravno uz posebne uvjete nadležnog javnog pravnog tijela, a kako je kompletno područje spada pod nekakav arheološki nadzor, mislim da će i takvo uređenje također trebati imati i taj pečat tog tijela. Što se tiče uklanjanja zgrade oko buffer zone 45 metara, mi nismo crtali tu zonu, ali smo označili objekte koje je potrebno ukloniti. Dakle, sve objekte koji smetaju vizuri, pogotovo vizuri iz ovog južnog gata, sa vrha južnog gata, od ovog mandrača, sve to što smeta vizidora je potrebno ukloniti. Što se tiče vode i kaptaže, tu taj podatak mi nismo imali. Vodovod nam je dao, uvjeti vodovoda se odnose samo na gradnju vodoopskrbnog cjevovoda sa otoka Šipana. Dakle, ako i postoji, kako vi kažete, kaptaža podzemne vode na ovom dijelu otoka, što je plan daje mogućnost lokalnog rješavanja, vodovod vjerojatno nije nadležan za takav jedan zahvat.
jer da je nadležan bio bi dao nešto kroz svoje uvjete, a nismo dobili takve uvjete. Ja bih voljela kad bi takvi detaljni podaci mogli ući u plan. Da, ok, u redu, hvala vam. Ja sam razumio da vi niste dobili, to mi je jasno, ali ja ne mogu ja znati tko je nadležan, ali činjenica je da to na terenu postoji i da ga treba, kako bi rekao, registrirati da postoji i potencijalno sad to možda i koristiti ili sad ne, ali ili ne, o tom ja ne mogu u ovom trenutku znati, ali mislim da je takva stvar vrlo važna kod sagledavanja prostora i planiranja i tako dalje, da znamo da postoji takva jedna ozbiljan objekt. Dobro, prosite, ja sam što se tiče ovog uklanja, ja sam samo, evo, ugradio sam se, nisam na ovom kartografskom prikazu 4 nisam vidio dakle, da je to ucrtano, ali dobro, naravno, da, mislim, logično je u tekstualnom dijelu tamo i u krajobraznom studiju piše da se uklanja. Inače, što se tiče ove kuće kod Mandrača, što je spomenuo gospodin Bronzić, da, ja isto mislim da je ta kuća napravljena prije Drugog svjetskog rata i to je zapravo osim crkvice Svetog Izidora jedini objekt koji je postojao prije Drugog svjetskog rata i ona je jedan gospodarski objekt koji je kasnije pregrađen. Mislim da je ta kuća, nisam siguran, ali evo ko što sami vidite o Jaklenu se zapravo jako malo pisalo, mislim da je ona neposredno pred sami rat napravljena za jedan stranac je zapravo tamo došao i htio je u stvari da mu to bude nekakva kuća za odmor. I slažem se s vama da je, evo, 70-ta godina kasnije možemo reći da se zaista uklopila jako lijepo u okoliš, iako je evo, na samom pomorskom dobru, dakle metar, doslovce metar od mora, a i nema neku naravno posebnu arhitektonsku vrijednost, ali zapravo ima neke skladne proporcije i opet je svjedočanstvo tog nekog razvoja otoka. Ono što je govorio gospar Kulišić, dakle to je gotovo sasvim izvjesno, evo ja sam kažem i proučavao Jaklen i nešto malo o njemu i pisao, osim povijesti umjetnosti, evo nešto sam se malo razumijem i u arheologiju, sigurno je dakle da će se sigurno prilikom uklanjanja bungalova naići na neke ostatke. Ja ne mogu reći je li to, dakle, hoće li se naći na srednjovjekovnom groblju, hoće li to biti žrtve Drugog svjetskog rata i poraća, ali vjerojatno velika je šansa da će se na nešto naići, kao isto tako je logično da u tom takvom krajoliku, ovo što ste vi spomenuli, naravno ništa se neće moći događati bez nadzora konzervatskog odjela, na to sigurno moramo računati da će se pojaviti neki ostaci bilo benediktinskih građevina, bilo kasno antičkih, jer ovo što piše i u konzervatskoj krajobraznoj studiji, vrlo je velika vjerojatnost da ta luka koja je na dubrovačkom području jedinstvena, dakle takav ribnjak zapravo, takav lukobran, da je vrlo vjerojatno da je to čak iz razdoblja kasne antike. Ali čak i da nije, da iz razloga srednje vijeka svejedno je na našem području jedinstveno. Na cijelom Jadranu mislim da postoje svega na našoj strani Jadrana 3 ili 4 takva sačuvana slučaja za koje znamo. Dakle, to je koliko god da se to možda ne vidi na prvi pogled i ne čini se nešto bitno, ali to je zapravo Jaklen upisuje na neku kartu važnosti takvih lokaliteta. Dobro, evo, ja neću duljiti ove neke primjedbe koje imam, opaske ću navesti u pisanom dijelu, ali u svakom slučaju bih molio da izrađivači, a i upravni odjel možda ove neke stvari koje se mogu sad već u hodu primijestiti, kao što je recimo ta komunikacija sa vodovodom oko te kaptaže i tako, dakle da se prihvate kao ovako neki kolegijalni, da tako rečem, kolegijalna sugestija. Evo, zahvaljujem stvarno na iscrpnim informacijama koje su stvarno isto vrijedne. Iako ovo jako mali plan, u biti je i dosta kompleksan jer je jako područje koje je stvarno vrijedno i vrijedi ga stvarno zaštititi. Moramo biti pažljivi sa budućim planiranjem i budućim planiranom izgradnjom, a i svakako i s njegovim korištenjem. Evo, možemo dalje. Imamo li još prijavljenih preko Zooma? Aha, gospod Knezović.
Mislim da nije Knezović, ja sam nije, se javio. Nije, pardon, vi ste. Gospar Knezović bi se mogao javiti, ja pretpostavljam na engleskom, ako je to Nikola kojeg ja pretpostavljam da jest, to je jedan od vlasnika dobrog dijela zemlje privatne na Jatljanu, pretpostavljam da nas zbog toga prati. A, ja sam dobio jednu asocijaciju, sad kad ste spominjali veći ili manji brod, čini mi se da nigdje ni u tekstualnom ni u ovom kartografskom dijelu nisam naišao da se spominje niti da je ucrtan vezano za komunalne poslove, prostor za odlaganje komunalnog i otpada druge vrste. Budući znam iz osobnog iskustva da je to dosta velik problem u svim elafitskim naseljima, a ovim planom i budućim zahvatima na samom Jakljanu, on će sigurno u srcu sezone postati, možemo slobodno to reći, naselje i velika komunikacija ljudi će sa sobom povlačiti, nažalost, i otpad, jer to je neminovno. Bolje da ovdje sad ne opisujem kako se on zbrinjavao za vrijeme beogradskog odmarališta, ne zato što su to oni tako radili, nego su to, nažalost, tako u to vrijeme radili svi. Ništa puno bolje nije bilo ni ovih ranih 90-ih, kad su Franjevci gospodarili, odnosno imali svoju djelatnost na Jakljanu. Mislim da to ne dolazi obzir da nešto slično uopće bude moguće, evo, u opticaju ovog budućeg investitora ili kogod to bio na Jakljanu. Pa evo, zanima me je li se nešto možda po tom planu razmišljamo. Hvala. Evo, hvala na pitanju. Dakle, propisano je postupanje sa otpadom i nije dozvoljeno trajno zbrinjavanje, odnosno odlaganje otpada kao i ostavljan istovar ili odlaganje otpada na mjestima koje za to nisu određene. Dakle, otpad će se odvoziti sa otoka, tako je planirano. Dakle, to je isto propisano odredbama. Imate u obrazloženju na stranici 42. Evo, ne znam da li izrađivač... Ali nisam nigdje vidio da postoji mjesto gdje bi se on prikupljao. Dakle, čisto sumnjam da će svakodnevni bit odvoz otpada sa Jakljana, isto ko što nije ni sa ostalih elafita. Dakle, planirano je uređenje mjesta zelenog, odnosno reciklažnog otoka. Evo, gospođa Gordana, jel se čujemo, imate li vi to možda kod sebe detaljnije? Planom je predviđeno uređenje reciklažnog, odnosno zelenog otoka zone, dati jedini uvjet da to ne bude unutar granica pomorskog dobra, dakle na ostalom pogodnom mjestu. Plan nije precizirao tu lokaciju, jasno da budući korisnik, budući investitor neće staviti na neko mjesto koje je eksponirano, ali na neko pogodno mjesto gdje će tehnološki biti lako prenijeti to na brod radi odvoženja na gradsku deponiju. Dakle, nema trajnog odlaganja, ali ima odlaganja koje se odmah razvrstava na odgovarajući način i nakon prikupljanja, nakon ispunjenja tih kapaciteta vozi na kupnju. Izvan pomorskog dobra. Htjela sam samo još gospodinu Viđenu odgovoriti na ova zgrada koja se nalazi dolje uz ovi mandrač, ona, ja ne znam kad je ona građena, ali ona nije evidentirana, čini mi se, u krajobraznoj studiji imamo ortofoto snimak iz negdje 68. godine, ja mislim. Ja mislim da nije zgrada u tom trenutku bila čini mi se da nije snimljena na tom području, ova južna zgrada, tako da ne znam njezino. Drago mi je taj podatak da ona građana u svakom slučaju prije odmarališta, ona je postojala. I druga stvar, ja bih vas molila, ako vi imate da nam naznačite taj položaj kaptaže, nekako na nekoj karti, skici, bilo kako, ja bih vam bila zahvalna. Oprostite, ja što se tiče zgrade, moguće da je postojala zgrada koja je onda možda u nekom trenutku urušena ili dijelom bila uklonjena, zato sam i na ortofotoslici, pa je ovo kasnija. A što se tiče kaptaže, ja negdje imam i fotografije čak, tražio sam ih jutros prije javne rasprave, ja sam bio zadnji put tamo prije 2,5 godine. Užasno se teško probiti do gore, a to je zapravo nije daleko, to je možda 150 metara od ove stražnje najveće zgrade, ali je strmo i teško se probiti jer je zaraslo. Ja vam mogu, ili pročelnici Lončarić, imam njezin mail, mogu poslati fotografije ako ih nađem.
približan položaj, ako znate. Da, da, ok, može. Puno hvala. Evo, zahvaljujemo. Možemo dalje, ako imaš prijavljenih. Evo, nemamo više prijavljenih, imamo li još nekoga u dvorani? Evo, nemamo ni u dvorani. Daću još jednu priliku ako neko želi. Evo, budući da nemamo više prijavljenih, zahvaljujem svim sudionicima. Naglašavam da je rok za davanje primjedbi 26. travnja. Zahvaljujem još jedan put svima. Doviđenja.